Uz atraktivne svjetlosne i mapping instalacije, performanse i video efekte, sinoć je u središtu Pule svečano otvoreno 7. izdanje Vizualija festivala, prvog i najvećeg svjetlosnog festivala u Hrvatskoj. Uz pozdravne govore čelnih ljudi festivala i Pulske turističke zajednice te grada Pule, festival su svojim nastupom otvorili francuski umjetnici iz grupe Picto Facto, koji su od Porta Rate pa preko ulice Sergijevaca, Foruma i Kandlerove izveli svoj svjetlosni performans, koji je oduševio brojne posjetitelje, osobito najmlađe. Jedno što nedostaje ovoj vizuali je svakako kreativnost. Imali smo prijašnjih godina i bubnjare i svakakve svjetleće divove, pa tako smo ove godine imali i nekakve svjetleće vanzemajce i sasvim sam siguran da u idućih nekoliko dana roditelji će moći uživati i sa svojom djecom, ali isto tako će biti materijala i za odrasle. Zanimljiva i vrlo atraktivna projekcija pod nazivom Kinetic Light Machine instalirana je na forumu. Riječ je o analognoj grafoskopskoj projekciji koju je postavila mađarska skupina Fenši Zorok, a kojom su osvjetljene sve fasade. We're from Nottingham. Mi smo iz Nottinghama. Prvi put smo u Hrvatskoj. Upravo smo stigli i odmah sam rekao, ovaj je grad nevjerovatan, fascinantan, jako lijep. Morali bi ovakve stvari i mi u Engleskoj češće raditi, jer ovakve manifestacije pune ljude energijom. Mogao bi se ovdje doseliti sutra. Volio bih živjeti ovdje. Sviđa mi se. Predivno, zaista predivno. Jako sam uživala u ovome. Vidim da je uloženo puno truda u sve ovo. Sjajno. Ovo je pravo umjetničko djelo. To je tako odlično. U 9. mjesecu u ovom periodu, u svakom slučaju, to je već posezona i želja nam je da produžimo sezonu, da gosti dođu i mislim da se zadnjih godina stvarno pokazala se vizual je već brendirala i postala poznata i postala i razlog dolaska. U Kandlerovoj ulici postavljena je mapping instalacija Diva, skulptura žene koja sjedi na zemlji, a kod uspona Svetog Teodora mapping instalacija Faceless Man, skulptura lica visoka 5 metara, rumunjskog umjetnika Radu Ignata. Vrlo efektno izgledao je 3D mapping francuskog Arkan kolektiva na pročelju zgrade Gradske knjižnice i Muzeja suvremene umjetnosti Istre. Također, atraktivna je bila i svjetlosna instalacija Amfimini Vizualija Grupe, postavljena na vjerno izrađenoj minijaturi Pulskog amfiteatra autora Danila Vujisića, koja se osobito svidjela djeci, koja su u nju mogla i ući. Lijep je osjećaj, imaš osjećaj kao da si ogromni dio. Unutar Čirkola bila je veoma zanimljiva meditativna audiovizualna instalacija Solarium američkog arhitekta Abdaj Vadve. Koncept, uvijek se držimo nekako koncepta koji smo uhvatili zadnjih par godina, a to je da u sva tri dana držimo upaljene sve instalacije tako da ih što više ljudi može posjetiti i da nema nekih prevelikih gužvi. Evo, ove godine stvarno je, mislim, dosta različitih i novih i drugačijih instalacija, tako da se ljudi mogu zabaviti na neki drugačiji način. Tema je bila boje, što nam je evo, bio neki dodatni izazov ubaciti jednu temu u festival. Ali uvijek je teško opisati same instalacije, najbolje ih je vizualno doživjeti i doći ih pogledati uživo. Večeras su na forumu festivala u 21 sat svjetlosni performans Živa fontana na Porta Rati, a na forumu 3D mappinzi u 20.30, 21.30 i 22.30.